Naša ova tjedna preporuka roman je Uskim putom duboko na sjever autora Richarda Flanagana. Ovaj roman prvo su odbili brojni izdavači. Richard Flanagan pisao ga je 12 godina. Ispočetka mislio da ga nikad neće završiti i peti puta palio rukopis, doslovno. U međuvremenu je napisao i neke druge romane, no uvijek se opsesivno vraćao o ovoj temi. Zatim je ušao u fazu kad je počeo osjećati da nikad više neće napisati ni jednu drugu knjigu ako ne završi ovu i da je mora dovršiti prije nego što mu umre otac. Na kraju je rukopis predao na sam dan očeve smrti. I kad je već ozbiljno počeo razmišljati o tome da se prestane baviti pisanjem i počne baviti drugim stvarima, za njega osvojio Man Booker Prize. Japan je počeo gubiti rat već 1942. godine. Saveznici su preko Burme oružjem opskrbljivali nacionalističku vojsku u Kini, a Amerikanci su imali kontrolu na moru. Zbog toga je Japan odlučio sagraditi prugu kroz nekadašnji Siam, današnji Tajland, kako bi preko kopna dopremao ljude, hranu i opremu svojim trupama u Burmi. O toj pruzi već su i prije razmišljali Britanci, no odustali su zbog toga što je teren bio pretežak. Iako su stručnjaci procijenili da je za izgradnju pruge kroz džunglu potrebno najmanje 5 godina, ova pruga smrti sagrađena je za samo 15 mjeseci. Japanci su odabrali najkraću trasu, a prugu su gradili njihovi ratni zarobljenici. Među njima bio je autorov otac Ači, zatvorenik broj 335 kojem je ovaj roman i posvećen. O svojim iskustvima tijekom 3,5 godine zarobljeništva rijetko je i malo priča. Što je zapravo i neobično jer većina ljudi koja je preživjela ista iskustva nije željela ili uopće nije mogla govoriti o tome jer neke su stvari neopisive i nemoguće ih ispričati. Flanagan je na rukopisu radio godinama. Temeljito istraživao sve povijesne aspekte, intervjuirajući žrtve, ali i one zločince. No, roman je pisao iz pozicije pobjednika i s puno se poštovanja odnosio u svom pisanju prema japanskoj kulturi i s puno razumijevanja opisao japanski ratni duh prema kojem je car božansko biće. Po Aristotelu, istinski se dobar može biti samo onda kada se toj dobroti ne možemo othrvati iako bismo to najradije učinili. Kada planiramo biti takvi, riječ je samo o egu. Glavni junak ovog romana, Torigo Evans, da bi ostao živ, morao je lagati, morao je manipulirati i varati. Torigo Evans zapravo nije dobar čovjek. Samog sebe smatrao je slabićem i bojao se da će poludjeti ili se slomiti kada se našao na čelu tisuće ljudi. Bio je jedan od 9000 australskih zarobljenika koji su poslani na izgradnju pruge. I u džungli su Sijama preživljavali isključivo pukom srećom i zahvaljujući tome što su brinuli jedni o drugima. Zahvaljujući gotovo životinskom impulsu za opstankom, uspjeli su izdržati neljudski radni tempo, bolesti, poniženja i glad. Kada je 1943. godine parna lokomotiva prošla ovom prugom dugom 415 km, prešla preko bezbrojnih ostataka ljudskih života. Ovisno o izvorima, govori se od 50.000 do 200.000 žrtava. No, Dorigo je preživio i zahvaljujući pomisli da ga netko čeka. Ovo nije samo ratni roman, nego i ljubavni. Njegove su afere i ženskarenja bili javno prešućivani. Osim u narječju zakonite žene, našao se i u narječjima mnogih drugih. Ipak, kroz svakodnevnu ga borbu sa smrću nosi i pomisao na trenutak kad je prvi puta sreo Amy i za koje misli da nikad više neće ni sresti. Njegov život čitatelj prati od djetinjstva do smrti. Značajan dio zauzima i preljubnička afera koja se pretvara u životnu ljubav. No Flanagan ne piše i ne pripovjeda pravocrtno, nego kombinira sadašnjost s prošlošću. Tako da znamo da će Dorigo preživjeti, ali ne znamo u kakav će se svijet vratiti. Iako Flanagan zapravo nikad nije htio napisati ovu knjigu, zbog straha da će ovu tešku priču loše ispisati, ipak je uspio stvoriti jedan od velikih romana koji s puno razumijevanja i bez osuda progovara o jednoj od najgroznijih epizoda u japanskoj povijesti i o jednoj velikoj ljubavnoj priči. Ovo
Devetjedna preporuka Odjela za djecu i mladež je jedna lijepa i može se reći dosta poučna knjiga o djevojčici Anici i njenoj pustolovini tijekom ljetnih praznika. Anica na ljetovanju je jedna u seriji priča o djevojčici Anici, a tu seriju priča napisala je poznata slovenska književnica Desa Muk. Desa Muk poznata je posebno među mladom publikom i upravo serija knjiga o djevojčici Anici vrlo je popularna među djecom i mladima. Anica na ljetovanju govori o djevojčici Anici koja ima 8 godina, koja jako voli školu, ali posebno se sada raduje ljetnim praznicima. Nastava je završila, ona, također i njeni roditelji i njena sestra Maja, razgovaraju o tome kako će provesti ljetne praznike. Obitelj je odlučila da ovo ljeto idu na more. Anica ima jednog dobrog malenog prijatelja Jakova. Jakov, nažalost, nema mamu, živi sa bakom i tatom, mama od Anice vrlo je brižna, posebno prema Jakovu, i ovo ljeto odlučili su da Jakova odvedu sa sobom na more, naravno ako to dozvole njegova baka i njegov tata. Oni su na to pristali i obitelj je krenula na more. Kad su došli na svoje odredište, Anica je toliko bila uzbuđena da nije ni sačekala da raspreme stvari, odmah je otišla na plažu. Za njom je otišao i Jakov, međutim Jakov se nekako nije tako radovao kao što je to očekivala Anica i pitavši ga o čemu se radi, nije joj odgovorio, nego je krenuo prema kući. Mislila je da možda ne zna plivati, da je možda u tome stvar. Tada je Jakov priznao Aničinoj mami da se radi o tome da je jako blijede i nježne puti, da se može dogoditi da jako pocrveni na moru i onda se ne bi mogao kupati. Mama je rekla da to nije nikakav problem i namazala ga je sa kremom. Tada su djeca mislila kako su zaštićena i kako će sve biti u redu. Anica je nagovarala Jakova da obuče kupaće gaćice. Jakov neće odjenuti kupaće gaćice, rekla je tati. Kaže da je ružan. Ma ti si tata muškarac, ma ružniji si još od njega. Ma recimo da je to glupost, odlučno je rekla Anica. Sad još i Jakov, uskliknula je mama. Maja već neće na plažu jer kaže da je predebela u kupaćem. Pa kad jesam, zagraktala je Maja. Oboje ste luckasti, zaključuje tata. Što se mene tiče, možete staviti vreću preko glave i u njoj provesti preostalih 14 dana. Tati je pasao mir i odmor. Ipak je Anica nagovorila Jakova da odu zajedno na kupanje i Jakov je sada bio presretan jer je mogao cijeli dan uživati zajedno na kupanju sa Anicom. Međutim, desilo se nešto nepredviđeno. Toliko im je bilo lijepo da su ostali cijeli dan u vodi, a kad su se vratili kući, Jakov je ipak unatoč kremi i velikom oprezu sav pocrvenio. Ali to nije bilo malo, čak mu se činilo da ga boli i uho. Na kraju je Jakov završio kod liječnika, mama i tata morali su ga odvesti liječniku i ono što je bilo najžalosnije, morao je provesti većinu dana u hladu gledajući kako se druga djeca kupaju. Za to vrijeme Maja mu je radila društvo jer Maja se onako nije dala puno u vodu, nije se željela kupati, stalno je mislila da je kupači kostim dobro ne stoji i ona bi onako išla pred večer kad je bilo malo ljudi. Međutim, radila mu je društvo, sa njim se igrala društvene igre, tako da je Jakovu bilo zanimljivije, da mu nije bilo previše dosadno, ona se za to pobrinula, ali onda nakon toga dogodilo se još nešto nepredvidivo. Zaista, ovo je jedna knjiga koja ima tako jedan dobar zaplet, ali velim, puno toga može se iz nje i naučiti, jer ako nismo dovoljno oprezni, zaista se može dogoditi da nam se i ono najljepše što očekujemo na ljetovanju pretvori u veliku brigu. Tata je predložio da na večer idu u šetnju i sve bi to bilo lijepo, međutim, išli su na sladoled, bilo im je svima zabavno, a onda je tata još predložio da odu u lunapark. Kako su Jakov i Anica jako željeli zabaviti se u lunaparku, naravno nisu baš mogli ići svuda gdje su htjeli. Otišli su na vožnju autićima, jeli su slatkiše, a nakon toga tako je bio dogovor da se vrate i da se svi zajedno nađu kod štanda sa balonima. Ali što se dogodilo, oni su se toliko zanjali, vrijeme je brzo prolazilo, njima je bilo prekrasno, a kad su se sjetili da moraju
po dogovoru doći do štanda, shvatili su da na jednom štanda više nije bilo niti balona, niti štanda. I da i drugi štandovi više nisu bili tu, shvatili su u stvari da su se izgubili. Hihoćući teturali su prema štandu s balonima napunjenim helijem, ali vidi, više ga tamo nije bilo. Osvrnuli su se oko sebe. Nigdje nije bilo nikakvih balona. Primijetili su da su još neki štandovi zatvoreni, više nema puno ljudi. Počeli su trčati naokolo, ali ni majke, ni oca, nigdje, ni Maje, nikoga nije bilo. Umorna sam, prostenjala je Anica, sjela na nisku kamenu ogradu oko parka. Jakov je bio umoran, ali on ništa nije rekao. Znao je da će zaplakati ako samo otvori usta. Za njega je sve to bilo previše. Bolest, dosadno izležavanje, a sad su se još izgubili. Shvatio je da izgubio je automobilčić koji je dobio na tomboli. I još je bio sav ljepljiv od šećerne vate. Nedostajali su mu otac i baka i... To je bilo najgore od svega, nedostajala mu je i mama. Ne, nije počeo plakati. Počeo je tuliti, suze su tekle u potocima i Anica se pridružila, počela se strašno bojati. Ako Jakov plače, onda su stvarno u gadnoj nevolji. Ljudi su se počeli osvrtati prema djeci koja plaču. Tada su im Jakov i Anica ispričali da su se u stvari izgubili. Ljudi su ih odveli u najbližu policijsku stanicu, ali što se dogodilo, tamo su već bili mama i tata, koji su također, kad su vidjeli da nema djece, otišli to prijaviti u obližnju policijsku postaju. Sada su bili svi sretni što su se opet zajedno našli i što je sve na kraju dobro nakon svega toga i završilo. Vratili su se svoje kući, sjećali su se lijepih uspomena, ali i onih manje lijepih. Je li ti bilo lijepo, Anice? Pitala je mama. Jako, samo ono s Jakovom. Žao mi je što je imao takav peh. I meni, rekla je mama. A još ste se izgubili. Ali sve je sretno završilo. Današnja preporuka sa odjela Ave građe je dakako knjiga glazbene tematike pod naslovom Splitska dica od Zidića do vječnosti autora Zlatka Gala. Ili kako bi Dalmatinci rekli, odnosno Splićani, od Zidića do vječnosti. Izdana je nedavno, promovirana je tijekom ožujka i travnja u nakladi Croatia Records. Dakle, radi se o najnovijem izdanju iz serije knjiga o glazbi našeg velikog glazbenog nakladnika Croatia Recordsa. A proizašla je iz pera splitskog glazbenog kritičara, vrlo plodnog novinara i publicista Zlatka Gala. Posvećena je dakako jednoj od najzanimljivijih domaćih glazbenih scena. Zlatko Gali je najmjerodavnija osoba koja ima pisati o toj glazbenoj sceni, jer kao novinar profesionalno ju prati još od 1979. godine u Slobodnoj Dalmaciji pa u mnogim drugim tiskovinama i autor je brojnih zaista glazbenih knjiga te tematike i jedan je od rijetkih aktivnih glazbenih kritičara. Tekstovi su svjedočanstvo iz tog realnog vremena, oni su rezultat vrlo kritičnih prosudbi, ali ne zlonamjernih. Naime, pokazalo se da su mnoge od tih kritičkih prosudbi zapravo bile ispravne i da su mnogi sudionici tog glazbenog života koje je on svojevremeno ocijenio kao talente preživjeli i opstali do danas. U knjizi su spomenuta sva splitska dica, kako ih on naziva, jer kaže, kao Splićanin želio sam da splitska scena bude najbolja na svijetu. Nikada je nisam želio mjeriti lokalnim kriterijima, nego sam je želio vidjeti barem u jugoslavenskim, europskim, ako ne i svjetskim okvirima. Srećom, u ekipama koje su rasle na splitskim zidićima, bilo je onih koji su postigli puno toga, a bez njih manjkalo bi i ne bi postojalo u nekim segmentima uopće ni hrvatske glazbene scene. Knjiga je koncipirana u 7 glazbenih velikih poglavlja u kojima je dao zaista vjernu sliku osebujnog glazbenog splitskog džira, da koristimo dakle, tu lokalnu
lokalni rječnik. Od splitsko-festivalske šlageristike, naravno mislimo na jedan od najstarijih glazbenih festivala i njihovih sudionika, koja je bila nezaobilazna i za recimo glazbenike tvrdokorne rokere, od prvih visova vokalno-instrumentalnih sastava, ozbiljnih rokera iz 70-ih godina, metalaca, pankera, novovalaca 80-ih, pa sve do TBF-a i glavnih protagonista nove splitske scene, od kojih spominje Branka Dragičevića, odnosno projekta Valentino Bošković, zatim indie kantautoricu Dunju Ercegović, a.k.a. Lovely Quincy's i mnoge druge, dakle danas također vrlo žive splitske glazbene scene. Kad pomislimo na splitsku dicu, prije svega su nam u mislima osobe kao što su još uvijek danas aktivni, naravno Džiboni, Neno Belan, nažalost pokojni Dino Dvornik i Oliver Dragojević, ali se on bavi i svim ostalim, spomenula sam, protagonistima te scene koji su zapravo bili na neki način, kako ih on naziva, začinjavcima od Peruzovića i velikog nezaobilaznik Zdenka Runjića i svih ostalih. Splitska dica nije biografska knjiga, ona nije leksikon splitskih glazbenika, niti registar imena koja su činila tu scenu u proteklih 50-ak godina. To je zapravo pokušaj ukazivanja na glavne trendove i taj, kako ga on naziva, čudesan suživot splitske, mediteranske, šlagerske, odnosno južnjačke utjehe, te gradskog asfalta, rokera i njegovih, dakle, splitskih vatrenih ulica. Nastojao je to sve postići opisima koncerata, albuma, intervjuima i svim silnim tekstovima koje je napisao kroz 40 godina aktivnog bavljenja glazbenom kritikom. I na kraju, bilo da je riječ o estradi ili zabavnjacima, roku, funku, popu, hip-hopu, svim velikim stupovima splitske scene ili onim manjim poznatim izvođačima. Dakle, ova knjiga je svakako jedan veliki dokument, važan za dešifriranje tog splitskog genetskog glazbenog koda, kako ga on naziva, i svega onoga što njegove aktere povezuje i razlikuje, često i sukobljava. Knjiga je vrlo bogato opremljena, na 240 stranica. Posebnost knjige je činjenica da je svim čitateljima na poklon pri kupnji knjige daje se i download kod za preuzimanje čak 109 pjesama nikad ranije objavljenog jedinstvenog odabira skladbi splitskih izvođača, koji tematski taj popis, dakle, prati poglavlja, svih 7 poglavlja u knjizi.